Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jedno izdanje emisije Veliki ljudi. Danas je sa mnom u društvu profesor Slobodan Uzelac. Ostanite uz nas. Profesor dr. Slobodan Uzelac rođen je 9. kolovoza 1947. godine. Magistrirao je 1976. na Školi narodnog zdravlja Andrija Štampar Medicinskog fakulteta u Zagrebu, a doktorirao 1981. na Defektološkom fakultetu u Beogradu. Zadnji je sekretar Gradskog komiteta Saveza komunista Hrvatske u Zagrebu. Bio je dugogodišnji predsjednik Srpskog kulturnog društva Prosvjeta. Bio je i prvi potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske srpske nacionalnosti. U vladi Ive Sanadera bio je potpredsjednik Vlade za regionalni razvoj, obnovu i povratak, a u vladi Jadranke Kosor potpredsjednik zadužen za ljudska prava i društvene djelatnosti. Nakon hrvatskog priznanja neovisnosti Kosova 19. ožujka 2008. godine dao je mandat na raspolaganje, ali predsjednik vlade to tada nije prihvatio. Oženjen je i otac je dvoje djece, kćeri Zorane i sina Ilje. Profesore Uzelac, dobar dan, dobro mi došli. Bili ste potpredsjednik Vlade za regionalni razvoj, obnovu i povratak u vladi Ive Sanadera, a u vladi Jadranke Kosor bili ste potpredsjednik zadužen za ljudska prava i društvene djelatnosti. Tada ste s ministrom Fuchsom najavili veliko pospremanje u visokom školstvu. Najavili ste zatvaranje visokoškolskih ustanova koje ne ispunjavaju kriterij kvalitete. Što se to do danas promijenilo u visokom školstvu i koji je to bio kriterij visoke kvalitete koje naša učilišta nisu udovoljavala? Prije svega moram vas podsjetiti da, nažalost, mi nismo prošli sa prijedlogom zakona kojega je ministar Fuchs tada u par navrata pokušao ponuditi Hrvatskom saboru. To nije prošlo, oporba je to odbila i nismo uspjeli napraviti korak koga smo htjeli. A ono što smo htjeli je, htjeli smo uvesti visoku razinu kvalitete kao jedini zapravo kriterij po kojemu će neko visoko učilište, bilo da je riječ o fakultetu, sveučilištu, visokoj školi ili veleučilištu, opstati ili ne. A institucija koja bi prosuđivala o toj kvaliteti ne bi bilo ministarstvo, niti ta institucija sama. Netko neovisan. Upravo tako. Agencija za znanost i visoko obrazovanje, i to naša, koja je u međuvremenu, i to je nešto s čime se mi možemo pohvaliti, poprimila, da nam je stekla pravo da provodi akreditacije ne samo u Hrvatskoj, nego u cijelom europskom visokoobrazovnom i znanstvenom prostoru. Kad bi takva jedna procedura koju vodila naša agencija, a rekla da neka institucija prolazi, prošla bi. Kad bi rekla da ne prolazi, ona bi zastala, neovisno o tome tko ju je osnovao i zbog kojih razloga. Onda se postavlja jedno logično pitanje, na kakvim mi fakultetima studiramo? Jesu li to onda kvalitetni fakulteti? Pa ja mislim da oni jesu kvalitetni, ne bi oni danas, ne bi oni postojali, ne bi oni preživjeli takve kriterije akreditacije, jer u međuvremenu je to agencija radila, makar je mnogima od njih dat neki rok da se neke stvari popravljaju. E sad, koliko? Ali nije zatvoren veliki broj fakulteta, učilišta? Ne, nije fakulteta, ali jeste programa unutar njih. Unutar njih pojedinih programa, dijelova programa je ipak reduciran u ovisnosti upravo o tome što je agencija, a koja je organizirala neovisne skupine, uključujući međunarodne članove tih skupina koje su radile te procjene kvalitete. Zašto Hrvatska nema jaka i razvikana privatna učilišta kao što su to, na primjer, Oxford, Cambridge, i možemo li se nadati nekim takvim fakultetima u budućnosti? To je golema tema, o tom bismo mogli čitao večer. Ja mislim da bi na to pitanje trebalo odgovoriti ne sa ili društveno, odnosno javno ili državno ili privatno, nego i. Jedno i drugo je nama potrebno. I mi griješimo cijelo vrijeme u tome što različite stvari mjerimo istim mašinom. Privatni studij, privatna učilišta su nešto drugo i nisu namijenjena svima, nego onima pa i elitnima koji to mogu. A socijalna država kakva je Hrvatska ima obvezu osigurati studij onima kojima može, da ne kažem mora, ali to onda nisu ova skupa privatna učilišta, neka na njih idu oni koji mogu i otvorimo im prostor da to rade. Mislim, mi u ovom drugom dijelu
kao država nismo otvorili taj prostor. Mislite da bi se taj prostor mogao otvoriti vaučerima? Morao. Pa da studenti sami odluče upravo gdje tako mogu studirati. Upravo tako. Dajte mu pravo da on s vaučerima, pa i sa svojom imovinom i sa svojim mislim, i nekretninom kao zalogom, kao jamčevinom, u to ide. Otvorimo im zato formalno pravni prostor. Šta je jedino važno što se države tiče? Jamstvo kvalitete. Točka. Ništa drugo. Pustite ih, pustimo ih. Mi ih nismo pustili. Mi hoćemo biti socijalni u privatnom i privatni u socijalnom, a to ne ide. Da su malo niže cijene privatnih fakulteta, učilišta, mislite da bi porastao i broj studenata? Pa, ne mora on porasti. On bi možda bio manji, ali bismo imali te studije. Ja sam, recimo, bio gost predavač na jednom sveučilištu u Americi, na kojemu, ukoliko, privatno, ukoliko nema 15 studenata koji upisuju taj kolegi, on neće biti upisan i taj profesor nema tamo šta raditi. On neće dobiti ugovor za tu akademsku godinu. Ali ako ja dolazim sa programom koji student direktno zapošljava, u smislu da on može dobiti kad završi visoku plaću i vrlo brzo otplati kredit kojega je uzeo da bi se školovao, on će itekako željeti da mu ja dođem pa iz Hrvatske da mu to predajem. To se meni upravo i događa. Ima li besplatnog studija? Nema. Kratko i jasno. Niti može biti. Pa da, pitanje je samo... Uvijek netko mora platiti. Tko to plaća? Tko to plaća? Zato sam ja za te potpuno pojašnjenje oko toga da vidimo što je država, ne što mora, nego što može. Daće što može po poštenim kriterijima, opet i kvalitete, ali i socijale. Ja sam defektolog, po struci to znate. Ja sam uvijek zato da favoriziramo one koji ne mogu biti favoriti. Ajde da ih mi favoriziramo. Invalide, manjine ove ili one. Pomognimo im da se mogu takmičiti. Napravimo to, a ostalo sve nek se takmiči kako može. I neka vlastita nesposobnost, samo to bude limit svakome, ali ništa više od toga. A što mislite o državnoj maturi kao jedan preduvjet za upis na fakultet? Je li to dobra stvar? Ona jeste dobra kad se poštuje. Ali Kako mislite kad se poštuje? Ja sam u to vrijeme bio u ministarstvu kad je ona uvedena, istina nisam radio taj posao, to su radile srednje škole, umjesto da su to radili fakulteti. I to zapravo stvar koja je važna za fakultete, a ne za, ili ne samo za srednje škole. Trebalo je dogovoriti i karakter i sustav državne mature koji, kad se provede, nema za posljedicu da svaki fakultet ima dodatni svoj prijemni ispit ili klasifikacijski ispit. Da su to fakulteti dogovarali, toga vjerojatno ne bi bilo dodatnog u toj mjeri. A s druge strane, državna matura je sjajno pokazala razinu kvalitete srednjih škola. Koliko nam je neznanje zapravo. Tako je, ne djece u tim školama, nego škola samih. I pokazala je državi koje su to škole u koje treba ulagati više da bi se razina njihove kvalitete podigla. To se često put zaboravlja. Ponavljam, to nije problem učenika, to je problem prije svega instituta. Što nije bilo u redu s prijemnim ispitima, kad sad govorimo? Kojih? Na fakultetima, pa se sad zamijenila državna matura kao način upisa na fakultet. Prijemni ispiti na fakultetima uz državnu maturu trebali su biti i sad trebaju biti iznimka, a ne pravilo. Dakle, da se propituje ono što je specifično baš tom studiju. Ispalo je da svaki studij ima više specifičnog nego općeg, što nije točno. Što nije točno, mislim, najprije većina naših fakulteta što se srednje škole tiče treba isto. I znanja, i vještine, i navike, i uopće kompetencije, one ishode učenja, kako bismo to rekli po hrvatskom kvalifikacijskom okviru, oni su puno sličniji, bazični, jer su bazični, nego što su posebni. Stvar se tu, nažalost, obrnula. Ajmo na poslijediplomski specijalistički studij, probacijski tretman. Vi ste pokretač tog studija i voditelj. I voditelj prvog i jedinog takve vrste uopće u Hrvatskoj. Kako funkcionira taj studij i jeste li uopće zadovoljni interesom javnosti? Studij je krenuo prije, evo Boga mi, sad smo već u trećoj godini. Prva generacija izlazi. Vrlo mali broj studenata smo upisali, zato što zapravo nismo dobili podršku niti državnih institucija, ni ministarstva pravosuđa
za čije službe, a to su uredi, mi zapravo te ljude osposobljavamo. A onda, naravno, niti je javnost imala potrebu se s tim više upoznati. Međutim, s kvalitetom studija koji se izvodio i izvodi i sada na 4 splitska fakulteta, i tekako smo zadovoljni. Sada smo pred drugom upisom druge generacije i upravo vršimo informiranje javnosti da se taj interes pojača. Ne znam koliko su naši gledatelji i općenito javnost upoznata uopće sa probacijom. Što je to uopće? Ja ću samo kratko pojasniti da je to oblik stručne reakcije društva na kazneno ili prekršeno ponašanje pojedinih osoba kojima sud izriče zatvorsku kaznu, ali je ne izdržavaju, nego zapravo ostaju boraviti u svojoj prirodnoj sredini. Ali ono što je jako važno za istaknuti je da su ubojice, pedofili, silovatelji, oružani pljačkaši zapravo ne spadaju u ovu skupinu, ne dolaze u obzir za probacijski tretman. Probacijski tretman ne može dobiti svatko. Riječ je o pravnoj, penološkoj mjeri, primjerenoj takozvanim lakšim delinkventima, onima kojima sud izriče uvjetnu osudu. Dakle, on dobije zatvorsku kaznu, ali ju ne izdržava, ostaje na slobodi pod uvjetom da u nekom razdoblju ne počini novo kazneno djelo, jer ako ga počini, u pravilu ide na izdržavanje kazne zatvorske koja mu je već propisana i sudi mu se za novo djelo. Kad čovjek ostane na slobodi, ne ide u zatvor, on je izložen manje više istim onim silnicama koje su ga i navele na to da prvotno počini kazneno djelo. Ne pomogne li se njemu, ako je ovisnik, ako ga se ne liječi, ako je skitnica, ako ga se ne zaposli, ako je agresiva, da ga se ne oduči od takvog ponašanja, on je vrlo blizu tome da napravi to djelo. Taj rizik smanjuju stručne osobe koje rade u probacijskim uredima, koje provode taj probacijski tretman. E, taj poslijediplomski specijalistički studij namijenjen je ljudima koji su završili fakultete, razne društvene i humanističke, i daje im se za 3 semestra posebna znanja i vještine da to mogu raditi. Evo, to nas veseli, naravno, jer ćemo imati ono još stručnih ljudi, kao što ste i rekli, ovaj, ipak treća godina, tako da studenata ima, a ima naravno i oni koji će raditi sa svima onima kojima je pomoć doista potrebna. Vi ste jedan od rijetkih koji smatra da je bolonski proces u Hrvatsku uveden prekasno. Mnogi kažu da smo ušli u to zapravo nespremni. Pa, mi nismo ušli u to spremni, mi smo bili nespremni, ali kako je vrijeme proticalo, mi smo postali sve nespremniji da u to uđemo. Da bih ja potkrepio tezu koju zagovaram, ja ću vam reći samo, posjetiti samo na razloga zašto smo mi uopće, šta je bolonski proces. Bolonski proces je popularni naziv za jedan politički dogovor evropskih država u talijanskom gradu Bolonji, krajem prošloga stoljeća, s namjerom da se usuglase vrlo različiti obrazovni sustavi studija u sve i jednoj evropskoj zemlji. Europske zemlje su shvatile da ta raznolikost njihovih studija je toliko velika da se diplome prosto ne razaznaju međusobno, ne priznaju se. Njemačka u Francuskoj, Francuska u Italiji. Tako i stvara poteškoće. I to spriječava mobilnost radne snage. S druge strane, Amerikanci koji su nas u tome davno pretekli i drugi, pogotovo azijski, takozvani tigrovi, Japan, Malezija i tako dalje, imaju toliko fleksibilan obrazovni sustav koji ujednačuje te različite države, da je bilo potpuno jasno da se to mora ujednačiti. Naš tadašnji ministar znanosti i obrazovanja, Hrvoje Kraljević, je, svaka mu čast, to te godine jako dobro razumio i odmah je predložio, i hrvatska vlada tadašnja i sabor su naložili da se Hrvatska pridruži bolonskom procesu. Mi smo u toj stvari otezali do zla Boga. Zakon je donesen 2003. kasnije inoviran i mi smo vrlo teško, vrlo sporo i dan danas nismo temeljne stvari koje iz tog zahtjeva proizlaze primjeni. Jedna od stvari je su i takozvani integrirana sveučilišta. 4 naša stara sveučilišta, Zagrebačko, Osječko, Riječko i Splitsko, imaju fakultete
koji su tvrđava sama za sebe. Bolonski proces podrazumijeva da ja, koji sam recimo upisao studij prava u bilo kom gradu, mogu upisati predmet sa ekonomije u tom istom sveučilištu, u tom gradu, po bodovima, neki predmet koji mi se dopada, s pravom da ovi na pravu to mi i priznaju i tako dalje. Ali to se nije dogodilo, nije zaživjelo. Imamo brojne poteškoće. Zapravo, kad ste rekli, toliko godina je prošlo, uveli smo taj bolonski proces i da, uskladili smo neke stvari. To su nazive studija, možda, ali ne onaj sadržaj. Meni se čini da nekako sadržajno nismo se uskladili sa Europom. Pa, bolonski proces se formalno regulirao unutar postojeće ustanove. Unutar nje, a ne izvan nje. Taj program treba otvoriti i gradu i sve učešće, ne kažem državi. I izvan nje mobilnost, recimo, je pravo i mogućnost da ja kao student, ponavljam, bilo koga studija u Splitu, upišem neki predmet u Gradu. A vrijednost moga studija se mjeri po tome ne koliko će mojih studenta ići u Grad, nego koliko će onih iz Grada htjeti doći kod mene. I pitajte dekane koliko ima studenata iz drugih sveučilišta kod njega, taj broj će vam sam pokazati o tome koliko taj studij, kako isključeni kažete, PISA. A što sad napraviti? Ne sad, nego juče je trebalo napraviti ovo o čemu mi govorimo. Dakle, hrabrije i radikalnije ići s onim što je davno proklamirano kao bolonjska obveza, bolonjski princip. Dakle, otvoriti ga, hrabrije ići u te iskorake, a ne tražiti izgovore zašto je nama to teško, zašto mi to ne možemo i tako dalje. Jesu li problem donekle bili i sami profesori koji se nisu prilagodili tom novom načinu rada? Molim vas, pa kako bi se prilagodili? Ja sam profesor bio 40 godina, pa meni je lakše da ja nominalno vodim 3 predmeta, da ne držim nastavu, da umjesto mene drže asistenti. To je sve bilo moguće prije bolonjskog procesa. Po bolonjskom procesu to nije moguće. Ja i moji asistenti moramo fizički tu biti, jer su oni obvezni da slušaju predavanja ne kod moga asistenta, nego kod mene. I to je kriterij koji se evidentira i koji se prati prema kome se prosuđuje kvaliteta toga studija. Ko me je prije toga pitao, ko drži, pa vi imate studija i kod nas, ja ću biti vrlo kritičan, ne drugdje, nego takvi smo mi. Da studenti uopće ne poznaju onoga profesora koji im to upisio u indeks. To nema veze sa bolonjskim procesom, to nema veze sa odnosom prema radu, prema poslu, bilo kom, pa i u ovom vrlo odgovornom poslu. Ima li na pojedinim fakultetima možda previše studenata, pa se jednostavno i nastava ne može naravno kvalitetno držati? Upravo vam sad to govorim. Jedan od fakulteta, neću ga imenovati, ima toliko studenata da kad bi svi stali jedan do drugoga i na ramena, ne bi stali u te prostore. A mi hoćemo uvesti bolonski proces koji podrazumijeva manje studijske grupe, više seminara, više vježbi, više kreativne nastave itd. I mi umjesto da kažemo ne možemo upisivati tako veliki broj koji premašuje prostor, eto, vi ste to pitali, ili kadrovske okolnosti, mi se ponašamo kao da to nije. A da ne spominjemo i Zavod za zapošljavanje koji bi donekle trebao surađivati pa dati smjernice koji fakulteti bi trebali imati više kvota, koji manje. Ja se s vama slažem, ali i tu mislim država... Ali valja biti oprezan. Ne to, mislim oprezan u kom smislu. Država mora voditi politiku. Postoje neka zanimanja koja ne prati Zavod za zapošljavanje, ne ti može. Ko će recimo istraživati etnologiju otoka Krka? Pa nije to briga Zavoda za zapošljavanje. To mora, valjda, kao nacionalni interes znati država, Ministarstvo kulture i ne znam ko. Dakle, vi ste u pravu kad je riječ o studiju ekonomije, strojarstva i tako dalje. Ali pogotovo regulirana zanimanja kao što su liječnici, vojnici, policajci, veterinari i slično, to treba država raditi ne samo putem Zavoda za zapošljavanje, u smislu treba, ne treba na tržištu, nego i dugoročno i tako dalje. Mislite da se bilo koja vlada može uhvatiti u koštac s tim, odnosno ima volje i želje? Mora. Mora, ako to ne napravi danas,
Morat će sutra. Sutra će teže to moći napraviti, a morat će napraviti. Gotovo 20 godina poslije rata Hrvatska je u Vukovaru i Kninu dobila prve integrirane škole koje zajedno pohađaju hrvatska i srpska djeca koja će učiti iz istih udžbenika i na jednak način. To je do sada bio problem jer od završetka rata u Vukovaru su hrvatski i srpski učenici pohađali zasebne škole, a u Domovinskom ratu učili su najosnovnije činjenice. Da, ja sad godinama nisam bavio s tim problemom, tako da vam ja ne mogu odgovoriti na pitanje šta se tu događa zadnjih godina, ali vrijeme je da se u toj stvari napravi, po mom mišljenju, jedan radikalni iskorak. U kom smislu? Ja sam, recimo, u ministarstvu koje je tada sjajno vodio u toj stvari ministar Primorac, uočio da tada nije problem su posebne škole, nego problem su bili posebni nastavni programi. Mi smo, recimo, tada detektirali da u nacionalnom programu iz hrvatskog jezika nema Branka Ćopića i njegove ježeve kućice. I nego je to ostavljeno, da, pošto je on bio Srbin, da se to uči u posebnoj nastavi za srpsku djecu, što je notorna glupost. Branka Ćopića trebaju učiti svi, ne zato što je Srbin, nego zato što je sjajan dječji pisac. I taj kriterij kvalitete, po tome je, valjda, šta su i o Tesli trebali učiti, samo Srbija, ne Hrvati. Tu glupost trebalo je davno napustiti. Kvaliteta mora ući u nastavne programe i nacionalne i onih manjina. Pa će se vrlo brzo pokazati da će što šta biti zajedničko, a samo će rijetko biti posebno i to posebno se onda lako nadogradi, jer će, kažem vam, toga ostati puno manje nego što je ovo. Ja mislim da je to ključni problem. A što se tiče iskustva u Kninu i Vukovaru, pogotovo Vukovar je prije predmet političkih manipulacija i to preko leđa djece, nego nešto što se događa u interesu djece. Dobro. Još samo kratko, s obzirom smo na samom kraju emisije, što mislite o nedavno okončanom štrajku učitelja i profesora? Je li doista problem u tome što su oni potplaćeni ili je zapravo problem u njihovom položaju, što je on doista toliko loš, ili u nečem trećem? A to je vječna tema. Ja mislim da svatko živ zna da tko god ide u prosvjetno zanimanje, da tamo ne ide da bi se obogatio. To je više pitanje i tradicije i entuzijazma, ljubavi i tako dalje. Ali da je i tim ljudima potrebno osigurati minimum egzistencije. I ja se bojim da to, kad je riječ o osnovnim i srednjim školama, često puta se zaboravlja i da zaista tamo nije osiguran taj minimum. Na visokim učilištima je situacija bolja, jer tu imate mogućnosti većeg kreativnog rada, znanstvenog rada, projekata, gostovanja po drugim sredinama i tako dalje. A ovdje je situacija skoro pa tragična kad imate pogotovo bračni par. A to je čest slučaj da ljudi rade ili u školi jednoj ili sličnima. I onda su te vrlo niske plaće nedovoljne za osnovni posao. Ja mislim da su ih bile nedovoljne. A što se tiče štrajka, ja mislim da su sindikalci pogriješili u procjeni u odabiru vremena. Njihov tajming, ja mislim, što je meni žao. Jer ja znam te ljude dobro, mislim da su to ljudi koji imaju dobre namjere, ali mislim da su pogriješili ovdje taktičko-politički. Zaista ne vidim kako je vlada mogla udovoljiti zahtjevima kad je ona tehnička zapravo, ili skoro pa tehnička. Nakon onog zahtjeva za povećanje plaće od 4%, ipak su onda preformulirali svoj zahtjev da se bore za dostojanstvo samih učitelja. Da, ali mislim da je to bio pokušaj da se izvuku iz situacije u kojoj su se našli. Kažem, šteta je da je propao jedan zahtjev koji u osnovi je pozitivan, ali kad ga odigrate u krivo vrijeme, onda zahtjev bude slab. Profesor Uzelac, je li za vas politička karijera gotova? Vidite li se možda nekoj budućoj vladi? Niti govora. Ja sam još dok mi isticao mandat u vladi, ja sam, ne znam da li se toga sjećate, sazvao konferenciju za novinare i obavijestio ih da me taj tip posla više ne zanima. Mislio sam da sam za tih 8 zapravo godina, što u ministarstvu, što u vladi, dao koliko sam mogao u odnosu na ono što se od mene tražilo. Mislio sam, a i danas mislim, da mi je ostao ovaj dug oko probacije, tu i tamo da pomognem sa možda nekom knjigom u kojoj ću sažeti iskustva svoja i druga koja sam sreo,
kako oni koji dolaze iza mene ne bi učili na najgori mogući način, a to je učenje na vlastitim pogreškama, neka uče na mojim, a ne na svojim, jer to će im biti skuplje. Profesor Uzelac, hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Hvala vama i želim puno sreće televiziji Jadran. Hvala lijepa još jednom. Poštovani gledatelji, ostanite i u nastavku uz presjek tjedna u našem društvu. Odluka o komunalnom redu nema u sebi ugrađene konzervatorske smjernice. Tako je već nekoliko godina, ističe Radoslav Bužančić, navodeći kako stalno šalje dopise vezane uz pitanje komercijalizacije javnih površina. Novi dopis je uputio dogradonačelniku Goranu Kovačeviću, savjetniku za kulturu Igoru Bakoviću i upravo zamijenjenom pročelniku za komunalu Špiru Cokariću. Ne bih rekao da su štekati narušavanje, niti da su nešto što recimo na neki način zapravo smanjuje vrijednost grada Splita, niti pokretne naprave, niti štandovi, sve je to život, sve je to grad. Treba samo postaviti neko jasno pravilo koje bi onemogućilo da neki od takvih zahvata recimo umanje spomeničku vrijednost pojedinih spomenika Splita. Konzervatori također smatraju kako nije primjereno vidjeti štandove ili štekate pred prezentiranim arheološkim lokalitetima, kao primjerice u crkvici Svetog Mihovila, koja je nastala za vrijeme Ivana Ravenjanina i jedna je od najstarijih uz katedralu Svetog Dujma. Hrvatsko glazbeno društvo Biranj spada u red najboljih hrvatskih puhačkih orkestara i od osamostaljenja Hrvatske osvojilo je brojna priznanja, pa se ništa manje nije ni očekivalo na ovom slavljeničkom koncertu, kojega su uveličali njihovi gosti Ksenija Periš, Saša Jakelić, Stefan Kokoškov, Ema Kuzmanić i Željko Milić. Upravo za odgoj mladih generacija kroz punih 60 godina predanog rada i sviranja, kao jedan od kreatora modernog Birnja, dugogodišnji je član i predsjednik Ivo Relja, koji se ovom prilikom na vrlo emotivan način oprostio s aktivnim sviranjem. Veliki broj poznavatelja i ljubitelja njihovog rada, ali i generacija članova koje su svih ovih godina prošle kroz društvo i ostavile svoj trag, došli su iskazati poštovanje i uživati u vrhunskoj glazbenoj izvedbi nekih od najpopularnijih svjetskih, ali i domaćih izvedbi iz svijeta filma, glazbenih klasika i hrvatskih evergreena. Sad ćemo raspisati audiciju pa će biti opet nove djece i od 11-12 godina koja će početi učiti i koja će početi svirati u društvu. Tako da raspon je stvarno ono od 6 do 66, što se kaže. Puno je djece, puno je zainteresiranih i nastavit ćemo valjda dalje raditi na pravi način kao što smo radili do sada. Kroz protekle godine otkad društvo djeluje, za svoj rad dobilo i brojna priznanja, pa je Biranj među ostalim i nositelj povelje Hrvatskog sabora kulture za izuzetna dostignuća na promicanju kulturne baštine, kao i nagrade grada Kaštela za dugogodišnji predan rad na odgoju mladih generacija. 120 godina jednog glazbenog društva je zaista jedna impozantna brojka, jer kroz svo to razdoblje trebalo je odgojiti generacije i generacije glazbenika i to je na jedan način dobra promocija i grada Kaštela i naše tradicijske hrvatske glazbe. Zato iskorištavam ovu priliku da bih zahvalio glazbenom društvu Biranj za sve što su napravili za grad Kaštela u proteklih 120 godina. Čestitam im na svim njihovim uspjesima i dosadašnjim. Osvojili su brojne i državne i međunarodne nagrade. Društvo Biranj osvojilo je prve nagrade na državnom natjecanju Republike Hrvatske 94. na međunarodnom natjecanju u Njemačkoj 99. kao i na međunarodnom natjecanju u Hrvatskoj prošle godine. Druge nagrade su osvojene na državnom natjecanju 2006. na međunarodnom natjecanju u Njemačkoj 2008. i na međunarodnom natjecanju u Hrvatskoj 2013. a nagrada Hrvatskog društva skladatelja za najbolju izvedbu djela hrvatskog autora Biranj je dobio 2012. u Novom Vinodolskom za izvedbu kompozicije Jakova Gotovca Simfonijsko kolo. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Veliki ljudi. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Srdačan pozdrav!